vaš stav o tome, dakle, jako puno europskih zemalja sad zbog svega što smo vidjeli u Ukrajini počelo protivljivati ruske diplomate. Biste li vi podržali da je Hrvatska se odluči na isti potez da protjera ruske diplomate? Upravo zbog ratnih zločina. Točno to. To je pokazatelj da te države se sablažnjuju na onim prizorima koje viđaju u Ukrajini i gdje je svjetska javnost vidjela što se događa u Ukrajini. Podržavam to, to trebamo napraviti. Što bih ja još napravio? Ja bih potjerao srbijanske diplomate iz Zagreba i pozivam našeg ministra vanjskih poslova i premijera Plenkovića nek potjera srbijanske veleposlanika iz Zagreba, nek naprave pritisak. Izbori su prošli u Srbiji. Da sjednemo napokon sa srbijanskom vlasti, nema izbora sada ni kod njih, nema ni kod nas. Da sjednemo i da počnemo od one nulte točke, a to su nestali, 1860 ljudi, da probamo riješiti to. Drugo, da od Srbije, gledao sam izbore u Srbiji i Nova TV, Damira Gregorjeva je bila tamo. RTL, oprostite. I gledao sam gdje je Vučić rekao u pobjedničkom govoru svome, nemojte tražiti od nas ispriku, mi od vas ne tražimo ispriku. Prvo, ja od Vučića niti tražim ispriku, niti od srbijanske države, ali tražim odštetu za logoraše koji je preko 15.000 bilo u Republici Srbiji. Tražimo odštetu za logoraše koji su bili u Buči, u Kninu, u Staroj Gradiškoj, gdje god su bili, tražimo odštetu. Tražimo naše nestale. Tražimo za porušene gradove, za porušena sela, da Srbija plati odštetu. Ne toliko zbog novca, nego zbog te povijesti koje sam govorio, da srbijanski čovjek nisu u Srbiji svi ljudi, ni zločinci, niti loši ljudi, nego da bude presuđeno i da se zna ko je bio agresor, da nikad više se u povijesti to ne dogodi. Da se ne dogodi vašoj djeci, mojoj djeci, vašim unucima, mojim unucima, da se ne dogodi više da se zna tko je kriv, a tko je bio napadnut. Evo, to je